Dobro večer, poštovani gledatelji. Evo nas ponovo u emisiji Županijskih 60 u novoj sezoni. Mnogi od vas su nas zvali, bili prošle sezone, da dođemo, da snimimo, da posjetimo. Nažalost, obzirom da ovu emisiju ne sufinancira Županija, ograničeni smo sredstvima televizije, nismo mogli obići. Nadam se da će ove godine biti nešto bolje, pa da ćemo možda uspjeti posnimiti neke događaje na terenu. Evo, što da kažem, malo sam se odmorio. Odbilo je godišnjeg, nažalost bio sam mali u bolnici, ali sva sreća, zahvaljujući osoblju Fran Mihanjeviću, brzo sam ozdravio i vratio se natrag vama da malo razgovaramo i čakulamo. Evo moj večeras prvi gost, dolazi iz grada Jastrebarskog, gospodin Zvonimir Novosel, zamjenik gradonačelnika grada Jastrebarskog. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Ja sam vas pozvao, vi ste imali ovih dana žurke, fešte, pilo se, jelo se. Kako je to bilo ovih dana kod vas? Vidjeli smo i gospodin predsjednik je bio u berbi diplomatskoj. Krenimo od prvih utisaka, što je najsvježije. Je, u Jastrebarskom je ovih dana bilo, ja bih prije svega rekao, veličanstveno. Mislim da je i sam dolazak predsjednika i eto velikog broja akreditiranih diplomata u Republici Hrvatskoj pokazao da je to manifestacija na kojoj vidljivo da se radi već godinama i da ona iz godine u godinu napreduje. Ovo je bila druga po redu diplomatska berba. Iskreno se nadamo da će postati tradicionalna. I mislim da je to bio najbolji način promocije našeg kraja, naših vinara, ali i naših ljudi i svega onog što Jastrebarsko nudi. Kad govorimo o diplomatskom zboru, to su bili ambasadori, ajmo reći, svih zemalja koji su išli u berbu grožđa, gledali kako se vino radi. Vidjeli sam tamo na snimkama one zgodne dvije simpatične cure koje su u bosim nogama grožđe pritiskali. Da. Pa da, ideja i namjera je zapravo bila pokazati njima, samim time i svijetu, da tako kažemo, što je to tradicija jastrebarskog kraja i vezana uz vino i vinarstvo, jer moramo reći da vino i vinarstvo ne postoji u Jastrebarskom od jučer, to je stoljetna tradicija. I mislim da smo po tome i najpoznatiji, a sasvim sigurno naši vinari predstavljaju vrh vinarske ponude u Hrvatskoj. Nećemo biti neskromni. A kažem, bila su tamo zaista imena i predstavnici, odnosno veleposlanici zaista velikih svjetskih sila, kao što su i Kina i Sjedinjene Američke Države, gotovo cijela Europa, Italija, Njemačka, Austrija. Da sad ne nabrajam, da nekog i ne izostavim, ali u svakom slučaju jedan respektabilni odaziv veleposlanika u Hrvatskoj. Mediji su se isto pokazali onako, uz velikom svjetlu došli su svi. Je. Pa evo, zaista je bilo lijepo da po nečem lijepom budemo stavljeni u prvi plan, jer danas slušamo i često kroz medije uglavnom nekakve afere. Evo, Jaska može se podičiti nečim lijepom, na to smo ponosni i zapravo to je bio cilj i namjera da se naš kraj zaista promovira. Ta fešta kod vas je trajala danima, ajmo tako reći. Bilo je tu i prikazivanje obrtnika, obrtnici su imali svoj sajam. Što je to točno bilo? To je također prilika da se u sklopu tih, jer vinske svečanosti su gospodarsko-turistička manifestacija, da se predstave naše obrtnici ove godine. Evo, ovom prilikom i zahvaljujemo gradu Rijeci i njihovim obrtnicima. Bili su grad partner na obrtničkoj izložbi i zapravo to je prilika bila da se našim posjetiteljima, ovih dana ih bilo u Jastrebarskom zaista velik broj, da se i naši neki obrti, tradicijski zanati i poduzetnici općenito mogu prezentirati široj javnosti svoje proizvode, tako. Bilo je tu nekako kuhanja fiša, šta se kuhala? Nije kuhala se kotlovina, naime, u jednoj od bogatih dijelova tradicije Jaske i to spremanje kotlovine, tradicionalnog jela. I to je manifestacija koju već treću godinu za redom radimo. Krenula je skromno, danas je prerasla već u nešto što se pokazuje da bi mogla biti i zasebna manifestacija. U svakom slučaju velik broj ekipa prijavljenih i ono što je ove godine bila novost, van konkurencije, naravno, smo nastupili predstavnici grada Jastrebarskog, znači gradonačelnik, zamjenici iz Jaske, ali i okolnih općina i gradova, grada Samobora, općine Klinča, sela Pisarovina, Krašića i Žumberka, pa smo eto na taj način htjeli isto tako pokazati da i mi znamo kuhati. A recite mi, ovaj tekući dio obljetnice slavlja vinskih dana vina u Jastrebarskom, vinske svečanosti, koliko je to trajalo, ko je sve nastupio, tko je došao od poznatih?
vinara. Ono mi malo. Moj i vinara i poznatih paca u... Pa evo, mislim da su vinske svečanosti, kažem, imaju dugogodišnju tradiciju, znači evo, to je već gotovo 20 ljeća duga tradicija. Predstavilo se 15 vinara jaskanskih, znači sve on jaka imena i ponuda jaskanskih vina, a bilo je zaista i estradnih i političkih zvijezda, znači ljudi koji inače ne dolaze na fešte, ali eto, posjećuju zato što naša manifestacija mislim da pobuđuje zanimanje. Jeste li ovako u globali zadovoljni sa odazivom posjetitelja? Jesam. Ove godine je bio, svake godine se bilježi rast posjećenosti, pa evo, unatoč nekoj krizi i tako nekim vremenima koja baš i nisu najbajnija, bilo je i više ljudi. Išli smo mi tu i malo sa pristupačnom i cijenom ulaza, znači baš zato da omogućimo ljudima da dođu, da se provesele i da vide što Jastrebarsko nudi. Kad smo kod krize, kod recesije, koliko sam primijetio, kod vas baš recesije i nema, kod vas se gradi, radi. Imali smo nedavno otvaranje Imo parka, to je u sklopu poslovne zone Jastrebarsko, jedna od najvećih trenutnih investicija u državi. Zanemarit ćemo Pelješački most, jer on je politički projekt i ko zna da li će biti, kad će biti napravljen. Evo, što reći na taj dio koji se gradi? Znamo, godinama je najavljivano. Kako ste uspjeli doći do toga? Pa evo, prije svega, znači, drago mi je da nismo poznati samo po feštama, iako je Jaska zaista destinacija i ugodnih ljudi i druženja, ali poznati smo i prepoznati i po investicijama. Naravno, nisu one slučajne. Radi se o investitoru koji već nekoliko godina planira takvu investiciju u Hrvatskoj. Vođeni su razgovori i u Jastrebarskom. I mislim da, evo, neću biti neskroman, ali zaista našim aktivnim uključenjem u taj projekt, s one strane u kojoj grad može to se uključiti, a to je da stvori preduvjete da bi investicije se mogle i dogoditi, je taj projekt, ta investicija završila upravo u Jastrebarskom. Kao što ste rekli, to je najveća greenfield investicija u Hrvatskoj od početka recesije, na što smo ponosni, ali smo i žalosni, jer ako je Jastrebarsko jedan ili jedan od rijetkih primjera, zaista je onda globalno situacija dosta loša. Kažem, za nas je ovo dobro. Grad je ušao u projekt, investirao određena sredstva, i to ne mala sredstva, i stvorili smo preduvjete izgradnjom industrijsko-sabirne ceste da bi, evo, ovaj investitor koji je počeo graditi to zaista i moguće. Kad smo kod te ceste, bilo vam se spočitavalo da ste izgradili cestu koja vodi nikam, da bi danas ta cesta bila ključna i preduvjet upravo za takvu investiciju? Pa naravno, mislim, svaka kritika je dobro došla, naročito ona koja je konstruktivna i pozitivna, ali te su riječi tada bile, malo mogao bih slobodno reći, zločeste. Mi smo vjerovali u ono što radimo, objasnili smo to i našoj javnosti, javnost je to dobro podržala, a oni koji su to pitali, mislim da danas više nemaju što pitati, jer je jasno da je taj efekt te investicije se već u prvoj godini vratio, a zapravo je u gradnji tek prva faza tog velikog logističkog centra koji bi trebao prerasti u najveći logistički centar u ovom dijelu Hrvatske, i mislim da je to za Jastrebarsko dobro, jer mislim da u neku i doglednu budućnost, znači u sljedećim godinama, također možemo očekivati investicije tog tipa. Koji je jedan od osnovnih uvjeta je bio, znači blizina autoputa, željeznički promet? Što još se tražilo od vas sve? Pa ovako, Jaski se često puta pripisuje s pravom taj geostrateški položaj, da tako kažem, to je ovako dosta česta formulacija. I to je istina, trebamo biti sretni, Jaska ima tu sreću da se nalazi na koridoru prometnih čvorova i rijeka i Slavonija, željeznička pruga, blizina autoceste, površina zone i tako dalje. To su zaista prednosti. Ali treba isto tako biti iskren da sa više ili manje pluseva ili minusa postoji u okruženju još i zona i područja koje su isto tako i blizu autocesta i tako dalje. Mislim da u ovom dijelu je presudila upravo ta naša aktivna politika u smislu da zaista sve investitore koji dođu u Jastrebarsko, ozbiljne investitore, ozbiljno se slušamo i zaista im kao grad nastojimo izaći u susret, jer to je u interesu i našeg kraja, našeg Jaske, ali i nas samih, jer je, evo, po tome smo ovih dana i prepoznati, zaista Jaska postala jedno veliko gradilište. Recite mi, kompletna ta investicija, to će biti oko 55 milijuna eura? Da, ona se procjenjuje na 55 milijuna eura, ova prva faza je teška oko 20 milijuna eura, i to je, evo, za Jasku zaista...
U početku emisije sam bio spomenuo županiju. Pa mi recite, da li je bilo konstruktivne prave pomoći od županije kada je u pitanju bila ta poslovna zona izgradnja, znamo da novci dijele se, daju se. Kako ste vi prošli u toj podjeli? Pa ja moram iskreno reći, nisam zadovoljan raspodjelom županijskih sredstava, čak i nekih ministarstava u tom smislu. Gledajte, da ne ispadne da ovdje kukamo, ali naravno treba iskreno reći, mislim da nismo adekvatno praćeni. Mi smo jedina zona u Zagrebačkoj županiji, a čuli smo i u Hrvatskoj, ili jedna od rijetkih u Hrvatskoj, a jedina u županiji koja ima zaista investiciju i preduvjet koja je bila naša investicija. Ona nije podržana, odnosno tek nakon malo medijskog pritiska, eto, županija je nešto malo pomogla, ali uglavnom grad je ovaj projekt isfinancirao sam, što je po meni možda loše. Cesta, vodovod, sve što je... Znači, napravljena je kompletna prometnica sa nogostupom, javnom rasvjetom, odvodnjom, jedna prava industrijska cesta koja ima velike nosivosti, gabariti takvi da po njoj može takav promet funkcionirati. To je bilo iz proračuna, ajmo reći, suma sumarom? Pa negdje oko 3,5 miliona kuna, financirana je kreditno. Tu smo isto bili prozivani od oporbe da se zadužujemo za cestu u zelenu livadu, ali zapravo se pokazalo da je već u prvoj fazi ove investicije cjelokupni iznos zapravo vraćen. Koliko ta cijela investicija će donijeti novih radnih mjesta? Pa prema onom što investitori kažu i prema onome što smo s njima i razgovarali, radi se o stotinjak radnih mjesta, što nije malo. S time da je recimo jedna od dobrih stvari da bi, znači onaj dio poslova koji bi se tamo trebao odvijati, trebao imati značajni udio visoko obrazovane radne snage, što je također dobro. Jer mislim da na području Jastrebarskog, koje ima dosta mladih obrazovanih ljudi ili koji se obrazuju, da ima relativno malo ponude za takva zaposlenja, što, evo, nadam se da će ovim projektom se promijeniti. Jastrebarsko se još može pohvaliti sredstvima Europske unije koje ste uspjeli tamo negdje posuditi, munut. Kako je to išlo, kako ta priča ide? Mislim, to sve sad ovako izgleda lagano. Dobiti neke novce od nekoga je malo teže, nije lagano, uvijek je neki uvjet teški da se ispuni. Pa postoje jasna pravila. Znači, ono što je važno reći da Europska unija inače funkcionira na tom principu malo drugačijem nego što je kod nas u Hrvatskoj, po bratu, stricu i eto, političkoj pripadnosti. I zato treba znanja, odlučnosti i nekakve vizije i nekakav cilj sami sebi trebamo zadati. Nije lako doći do tih sredstava, ispašće da se našim gledateljima hvalimo, ali evo, zaista je tako, znači to su činjenice, ne pričamo na pamet. Jastrebarsko je vodeći partner u projektu prekogranične suradnje u okviru sredstava IPA. Tu imamo partnere gradove iz Slovenije, Črnomelj i Metliku, a sa naše hrvatske strane pozvali smo da se uključe Klinča, Sela i Pisarovina. I zapravo smo, evo, osigurali prva sredstva iz europskih fondova za ovaj naš kraj. Nama je jako važna jer se tiču obnove našeg dvorca, našeg najvećeg potencijala koji je to već desetljećima stoji i zapušten. I cijeli onaj park tamo. Dobro, park je održavan. Park uređujemo već, evo, 2 godine u njega se ulaže, dio će se parka isfinancirati i kroz ova sredstva. U svakom slučaju, opet moram reći koliko sam ponosan da je Jaska jedan od rijetkih gradova koji je ušao u tu priču predpristupnih fondova, toliko sam opet žalostan što takvih gradova nema više. Jer to pokazuje da ili nema znanja, volje, ili ne znam zapravo zašto je tako. Kakav je uvjet bio da se dobiju te sredstva? Što ste vi morali ponuditi? Morate se, znači, prijaviti na javni raspis koji Europska komisija raspisuje. Morate udovoljiti svim kriterijima. Ono što je najvažnije, znači, za bilo kakvu vrstu radova morate imati sve potrebne dokumentacije. Znači, nema ono, radit ćemo ako dobimo, imamo ideju, ali malo ćemo još vidjeti. Znači, to je projekt koji mora biti razrađen od početka do kraja. Moraju se znati svi terminski planovi, sve aktivnosti, ciljevi tog projekta. I važno je bilo dobro obrazložiti razloge zašto bi baš taj projekt trebao biti sufinanciran. Mi smo te razloge našli u tim povijesnim činjenicama grofova Erdedi, koji su zapravo svoja imanja, a i samim tim utjecaj na razvoj krajeva imali i u Sloveniji, znači u tom području Metlike i Črnomlja, i ovdje na našoj strani oko Jastrebarskog. I zapravo cilj projekta je istražiti tu taj utjecaj obitelji Erdedi i grofa Erdedi na razvoj tih krajeva, a
glavne aktivnosti su uređenje tih objekata spomenika kulture i koji iziskuju zaista velika sredstva i bez pomoći tih sredstava grad to sam zaista ne bi mogao. Inače, nama je odobreno, znači projekt je težak oko 1,5 milijuna eura, odobreno je oko 1,250 000 za sve partnere. Hoće li to biti dovoljno da se uredi dvorac? On je ogroman u parku. Onom... Ne, zapravo, znači ovako, prva faza, znači ovaj projekt je koncipiran na način da se za dvorac radi sva kompletna potrebna dokumentacija koja je potrebna za neki sljedeći korak rekonstrukcije i adaptacije dvorca, ali se završava objekt, uređenje objekta koji je žitnica, to je gospodarski objekt uz dvorac u koji grad već godinama ulaže u njegovu obnovu, ali naprosto nije imao snage odjednom to završiti. To je ovaj desni dio što je bio renoviran, napravljen koliko tako se je moglo. Ej, sad ćemo to završiti, on će biti spreman za staviti u funkciju i uređuje se dio perivoja između dvorca i te žitnice. I to je zapravo nešto što sami ne bismo mogli podnijeti. A mi moramo osigurati samo 15% ukupnih sredstava, 85% iz IPA-e. Jedno od pitanja koje vas muči godinama je vojarna. Ona je nedaleko od dvorca, gore kad se krene u šumu. Šta je sa njom? Jeste vi to uspjeli dobiti napokon da se tu nešto krene? Da. To stoji prazno, zjapi. To je taj objekt, odnosno ti objekti, to područje bivše vojarne je proglašeno neperspektivnim, znači u smislu potrebe vojske i to već nekoliko godina ima taj status. Mi smo odmah u rujnu mjesecu, u 2009. godine, pardon, krenuli u zahtjev za ustupanje gradu tih nekretnina. I to ne, eto, tek toliko mi smo se malo sjetili, nego zaista smo napravili jedan koncept i gotovo do urbanističkog rješenja, namjene i korištenja tih prostora. To smo uputili središnjem tada uredu za upravljanje imovinom, Ministarstvu obrane i svim nadležnim institucijama Vlade Republike Hrvatske, svima koji o tome odlučuju ili suodlučuju. Međutim, nismo dobili nikakvih odgovora. Tada se zapravo počelo događati da je ministarstvo, odnosno središnji vladin ured za upravljanje imovinom, danas time upravlja agencija, ali tada je to bio ured, je zapravo počeo rascjepkavati taj prostor i dodjeljivati ga raznim institucijama. To je po nama neprihvatljivo, zato jer mislim da taj prostor treba gledati u cjelini i treba njega ući smisleno, znači da se nekim parcijalnim malim investicijama ne zakoči razvoj cijelog tog područja. Se radi o velikom području. Zato smo mi i 2010. godine promijenili svoj zahtjev, predali smo zahtjev za ustupanje prostora vojarne na privremeno korištenje, znači dok država ne odluči što će biti s tim, ali da budemo uključeni u ajmo reći, razvoj toga. A ono što mi smatramo, je da je to za Jasku jedan možda najvrijedniji prostor. To je dio grada koji se nikad nije mogao širiti još u bivšoj državi zbog prisutnosti vojske i zbog svih onih regula koje su tada vrijedile. I ovo je prilika da Jaska dobija novi centar, jedan novi zamašnjak. Mi imamo tamo zaista velikih planova, ali oni su samo planovi dok ta vojarna ne pređe grada. Malo vode popit da se odmorimo. Može da pače, grla su nam malo i suha. Da vas ja pitam, ona druga, vi imate dvije vojarne, imate ovu jednu u centru, ova na početku grada kad se dolazi od Zagreba. Šta je sa njom? Da li ona je isto u funkciji ili... To na početku grada nije bila vojarna, to je bilo skladište municije. Ono u Jastrebarskom vojarna je bila tenkovska da. Vojarna. Da, jel su oba dvije te s tim zahtjevom uključene ne, ili samo ova u centru? Prva je već prije ministarstvu, ja mislim, unutarnjih poslova dodijeljena za neke njihove aktivnosti. Tu nismo mi za nju ni pokazivali neki preveliki interes. Bazirali smo se na onom što je u centru grada i što zaista, mi imamo tamo zaista velike ideje, ali kažem, više od ideja ne možemo dalje dok na neki način to ne razriješimo. Namjeravamo dio javnih sadržaja prebaciti tamo. Znači, naše komunalno poduzeće u centru grada, smješteno praktički na neadekvatnom području, ovim bi ga malo dislocirali. Imamo nekakav zajednički stav Hrvatska vatrogasna zajednica i grad o izgradnji i formiranju vatrogasne škole, vatrogasnog centra za obuku za cijelu Hrvatsku tamo. Imamo ideju odraditi jedan, ajmo reći, projekt kakvog možda u Hrvatskoj nema, to je jedno nisko energetsko naselje, jer je Jastrebarsko ima zaista jaku drvnu industriju i mislimo da ima potencijala u smislu sirovina za
grijanje na biomasu. Već smo i neke razgovore sa i tim gospodarskim subjektima i odradili. Međutim, sve to tinja iz razloga što se ova forma, a to je ustupanje gradu tih nekretnina, zaista ne može pokrenuti s točke. Mi do danas nismo dobili odgovor da li je to moguće, da li nije moguće, kad će biti moguće i pod kojim uvjetima. Znači, sve stoji u zraku, unatoč našim dopisivanjima, čestim sastancima, eto, stoji i čeka neka bolja vremena. Recite mi ovako, vezano, kad ste spomenuli komunalno poduzeće, za zatvaranje deponija u gradu Jastrebarskog. Znamo da je, recimo, grad Jastrebarskog po podacima grad sa najjeftinijim tim komunalijama što se tiče smeća. Sad to oba dovedemo, kako malo novca napraviti nešto? I to je nešto što nije bilo slučajno i nešto što je već godinama u postupku. Naime, 2001. godine kad smo preuzeli vođenje grada, kada je sadašnji gradonačelnik zapravo preuzeo i komunalno i preuzeo probleme tadašnjeg odlaganja otpada i statusa tog odlagališta, to je bilo odlagalište bez građevinske dozvole, bez ikakvih dozvola za odlaganje otpada u neposrednoj blizini kuća, znači na par sto metara od prvih kuća u samom centru grada, i apsolutno neprihvatljivo za standard 21. stoljeća. Tada je već se krenulo u sanaciju, tada su sklopljeni ugovori i sa Fondom za zaštitu okoliša, grad je osigurao sredstva i krenuli smo, znači prvo su se riješili imovinsko-pravni odnosi i sva potrebna dokumentacija koja se za takve vrste radova i objekata zaista i mjesecima i godinama ishoduje. I zapravo smo jedan od rijetkih gradova koji je tada već ušao u postupak sanacije deponije. Bili smo vezani na županijski plan zbrinjavanja otpada koji je planirao izgraditi nekako regionalno odlagalište i zapravo termin zatvaranja trebao biti već 2008. godine. Međutim, obzirom da županija po tom pitanju nije učinila ništa, u 2008. zaista ništa, a i danas mislim da je još jako daleko od tog rješenja, mi smo bili prisiljeni produžiti, znači, taj postupak sanacije uz naravno sve dozvole i ovlaštenja koja su nam potrebna bila od nadležnih institucija. I zapravo smo došli bili do situacije da smo planom zatvaranja tu deponiju zaista više morali zatvoriti. To je za Jastrebarsko dobro jer više u centru grada, znači, nećemo imati deponiju. A bio je problem utoliko što je bilo pitanje kamo sa otpadom. A županija regionalno odlagalište nije riješila. Još se vijeća. E, tako je. I sad, realno nismo imali puno mogućih rješenja. Mogli smo ili raditi novu lokaciju, ili proširivati postojeću, ili povjeriti odvoz otpada koncesijom da se odlaže izvan Jastrebarskog. Ove prve dvije, osim što su upitne sa stanovišta građana, jer smo na neki način i anketiranjem tražili povratnu informaciju od građana što oni misle o toj temi, ta lokacija je preblizu u gradu da bi bila dobra za neko širenje. Uzevši u obzir investiciju koju smo stavili na papir, rokove u kojima bi se ona tek mogla izvesti zbog svih potrebnih dozvola i ulaganja od negdje 10 do 15 miliona kuna, mislim da bi prvo napravili jednu veliku nepravdu tim građanima u centru grada da im proširimo odlagališta. Drugo, to bi dovelo do sigurno poskupljenja i to višestrukog poskupljenja jer jednostavno tu investiciju u nekom kraćem roku nije moguće vratiti osim kroz povećanu cijenu otpada. Odlučili smo se, znači, na koncesiju, odabrali koncesionara i evo, Jastrebarsko odlaže otpad izvan Jastrebarskog i dalje smo najjeftiniji grad po pitanju odvoza otpada u Zagrebačkoj županiji i još smo u uvjete natječaja za dobivanje koncesije uvjetovali i podizanje standarda, znači građani će dobiti posude za odvojeno odlaganje otpada i povećat će se broj odvoza ovih krupnog otpada kroz godinu. Bio je jedan, sad će biti tri. Kad sam išao sad na more ovo ljeto, morao sam se ići sa autoceste, bile su neke prometne i vozio sam se starom cestom, tako zvanom. Primijetio sam da se cesta u gradu, ajmo reći, dotjerala, proširila. Onako, nekako je lagodnije sada voziti se. Što se to dogodilo u nekih godinu dana što nisam prolazio nuda? Pa, osim što je državna cesta rekonstruirana, pa je i njeno stanje malo popravljeno, mi smo malo, ipak svjesni smo činjenice da je to zaista frekventna prometnica, uložili smo i malo u njen imidž, malo smo i signalizaciju posložili, znači kompletna turistička signalizacija je nova, oznake, i malo cvjetnjaci, zelene površine, drvoredi novi i tako. Mislim da se to vidi, evo drago mi je da to neko vidi. Mi to često puta i ne vidimo
iako svaki dan nešto novo, pa onda malo možda i stavimo po strane, ali je lijepo da to neko primijeti. Dajte mi, molim vas, ispričajte, bilo je nešto se malo i piskaralo vezano za baš te ceste kod vas. Bilo je nekih nesuglasica oko vijećnika određene stranke koje su tamo pozivali predstavnike Županijske uprave za ceste pa iznosili primjedbe, pa se to onda kao usvajalo. Zar vi kao grad, kao gradonačelnik, vi kao zamjenik, kao skupština nemate ingerenciju nad tim, nego da to kako ko je u stranci tako pozivao pa da njemu malo pred kućama asfaltiraju? Znam na što mislite. Mislite na onu situaciju sa Županijskom upravom za ceste i vijećnicima HSS-a u Jastrebarskom koji su obišli teren i eto. Vas se nije zvalo? Naravno da se nas nije zvalo, međutim, gledajte, ja nemam ništa protiv da prisutni takvim situacijama budu svi gradski vijećnici, bez obzira iz koje stranke dolaze. Na kraju krajeva, mislim da za realizaciju projekata na terenu zaista ideologije ili stranačke pripadnosti nisu važne. Važno je prepoznati potrebe građana. Grad je institucija, znači grad nije stranka, grad nije pojedinac, grad je institucija i institucija grada je Županijskoj upravi za ceste na vrijeme, u roku, pismeno predložila prioritete koji su potrebni da se odrade na našem području, a pripadaju ingerenciji ŽUC-a. I ti su se prioriteti, moram reći, poštivali u dogovoru, naravno, i sve ono što smo dogovorili je odrađeno. E sad, da li je netko dobio ili izgubio time što se i pripisuje, mislim da će više o tome nešto reći građani, ali u svakom slučaju mislim da je neprihvatljivo da institucija grada ne bude pozvana, ako se već obilazi teren, za one projekte koje je grad predložio, inicirao i na kraju krajeva i podržao. Vaš kolega, ajmo to tako reći, Krešimir, gradonačelnik Samobor, imao sam priliku pročitati nešto je najavljivo, izdvajanje svojih cesta iz ŽUC-a. Da li vi kao grad Jastrebarsko možda imate jedan od takvih planova u dogledu budućnosti? Pa ja mislim da, evo moram priznati da je ovo pitanje koje malo iziskuje i možda poznavanje nekih zakonskih okvira za to. To je ja neki mislim novi zakon sad stupa na snagu. Da, ali dovesti upravnu regulaciju. Ne znam da li mi imamo tu mogućnost, ali u svakom slučaju nismo o tome još baš nešto prejako razmišljali. Gledajte, općenito problem Županijske uprave za ceste ili svih takvih službi, institucija koje na području gradova ili općina imaju određene ingerencije, onaj problem koji se tiče centraliziranosti naše države. Najprirodnije bi bilo, znači, da se zakonom te ili većina takvih stvari koje se rješavaju na terenu spusti na ingerenciju gradova i općina. Vjerujte da sigurno gradonačelnici i načelnici općina, gradska vijeća, mjesni odbor ili o kome god želimo pričati, najbolje poznaju probleme lokalne naravi. Teško je iz nekih ureda u Zagrebu ili nekim drugim mjestima vidjeti situaciju u pojedinom selu, u nekom gradu ili općini. Tako da mislim da je tu ključ cijelog problema i zapravo naša država je jako centralizirana. Treba spustiti ovlasti na gradove i općine, treba spustiti prihode gradovima i općinama i siguran sam da će oni kvalitetnije i bolje upravljati. Kad smo kod prihoda, zadnjim izmjenama zakona o prihodima, vi kao gradovi ste bili malo podrezani, zakinuti, uzela vam se novaca. Kako ste to preživjeli, kako ste to zakrpali? Gledajte, to je zapravo jedna dosta teška situacija. Ne radi se, znači, samo ovdje o Jastrebarskom, ovdje mogu govoriti u ime svih gradova i općina. Da. Izmjenom zakona o porezu na dohodak i onom reformom tih poreznih stopa, koje u načelu mogu i pozdraviti, znači išlo se za tim da nešto građani dobiju na toj plaći nešto više novca ili da poslodavcu bude lakše. Međutim, vlada je napravila jednu zgodnu činjenicu da je najveći teret te reforme nije preuzela na sebe, nego jednostavno potezom kista predala gradovima i općinama. Tako da smo mi, evo konkretno u Jastrebarskom, preko 5 milijuna kuna izgubili iz proračuna. I to onih sredstava koji su bili baš za neke socijalne kategorije, neke programe i sufinanciranje nekih potreba koja su se upravo iz tih sredstava i smiju financirati. Tako da smo bili u teškoj situaciji, trebalo je povući neke poteze, rezove. Mislim da građani to nisu previše osjetili jer smo nekim drugim pristupom i malo odgovornim zapravo pristupom prema mnogim tim sufinanciranjima došli do toga da zaista ne zakinemo one kojima je najpotrebnije. Znači neke subvencije koje su išle linearno svim skupinama građana su sada orijentirane na one zaista sa nižim prihodima, sa socijalnim nekim kategorijama, ali smo i njima povećali ta izdvajanja, tako da mislim da u globalu smo mi to dobro izveli. Ako se dobro sjećam da ste sufinancirali nabavu udžbenika.
jesmo i udžbenike i prijevoz, znači javni prijevoz učenika i studenata i zapravo je zapravo srednjoškolaca. Tu smo podigli, znači nekad je grad sufinancirao sa 12,5% cijenu karte đačkog pokaza, a županija i država se zapravo u tom trenutku izmakli iz toga projekta i znatno smanjili sredstva za sufinanciranje toga. Grad danas pokriva 40% karte, ali za onu djecu koja ostvaruju pravo na dječji doplatak, tako da smo onima kojima je najpotrebnije i povećali ta izdvajanja. Da li se još negdje, ajmo reći, možete pohvaliti u nekom dijelu te socijale da ste nešto ostavili, da niste dirali, da ste li poput gradonačelnika Bandića koji je meni pol nove naknade za bebu srezao, pa se sad hvali vrtićima i glumi velikog socijalca. Mi smo dizali naknade za bebe još prije 2,5 godine i nismo ih smanjivali unatoč ovim rezovima u gradskom proračunu. Kod nas je za svako novorođeno dijete jednokratna naknada bespovratna 3000 kuna, a za treće i svako sljedeće 10.000. Držimo taj tempo. Nisu to mala sredstva na razini godine, ali evo, nastavimo, kažem, socijalno smo osjetljivi i onda malo nekim preraspodjelama ipak uspijemo te neke stvari riješiti. A ono što treba naglasiti je da, evo, unatrag 2 godine, po prvi puta u Jastrebarskom naši umirovljenici su ostvarivali sredstva, odnosno pomoć u okviru, odnosno u vidu božićnice, i to isto nismo rezali. Znači, evo, mislim da oni kojima je najpotrebnije zaista nisu osjetili to. Dobro, idu sad izbori, sad će se dati njima dosta, sad će svako pomalo. Dobro, dajemo već godinama, pa vjerujem da će to i... Recite mi, vi imate i svoje mažuretkinje, ove Svetoivanske, one su poznate, kako sa njima, kako pomažete? Svetoivanske mažuretkinje, evo, moram ih pohvaliti, cure, čestitamo, one su, evo, na netom održanom europskom prvenstvu u Zagrebu osvojile 3. mjesto, što je za Jastrebarsko i za Svetoivanu naš kraj iz kojeg dolaze. Te mažuretkinje zaista dobro i odličan rezultat. Mi ih pomažemo kao i niz drugih udruga i što sportskih, što iz kulture, što ovih ostalih. I mislim da unatoč činjenici da su teška vremena, da malo tko može reći ili možda i nitko da zaista nema dobru podršku, a naročito mažuretkinje mislim da znaju da kad god treba uskačemo. Kako ostali sportaši, ili oni dobijaju neku potporu od grada? Grad izdvaja preko 1 milijun kuna za sport. Grad smo koji se može pohvaliti velikim brojem športskih udruga i kulturno-umjetničkih udruga, to je super. I prema van, znači kad se usporedimo sa većim gradovima, većeg broja stanovnika, imamo i više tih udruga, ali za jedan mali grad to je zaista, nije dobro reći teret, jer to nije teret, to je nešto što je poticajno, ali problem je financirati sve, naročito kad vam prerežu prihode. Ali evo, trudimo se, mislim da su u globalu svi zadovoljni. Recite mi ovako, s obzirom da imate sa poslovne zone, od vas se očekuje da imate i jake vatrogasne postrojbe. Kakva je situacija s vatrogascima, osim što rade fešte i tamo tulume? Pa to je jedan dio priče, ali onaj puno odgovorniji i puno važniji dio priče je protupožarna zaštita. Kad sam govorio o broju udruga u športu, kulturi i tako dalje, moram reći da je ovo Jastrebarsko sa svojih 16.000 stanovnika ima 27 vatrogasnih društava. To je zaista veliki broj, ali je protupožarna zaštita kod nas dobro organizirana, bazirana je na dobrovoljnim vatrogascima, znači nemamo javne vatrogasne postrojbe. I mogu reći da one ključna društva koja čine tu okosnicu protupožarne zaštite su zaista i opremljena. Evo, grad već par godina ulaže sredstva u njihovo opremanje i u vozilima novim i u opremi i u sredstvima ostalima, tako da mislim da je to u Jastrebarskom na visokoj razini. A zbog ovih poslovnih zona, da li planirate ići u profesionalizaciju? Mi smo sada u postupku izrade i pred usvajanjem plana procjene ugroženosti i plana zaštite od požara. Znači, to je nešto, jedan dokument koji radi struka i koji analizira sve one potencijalne opasnosti na terenu i sve one koje imaju utjecaj na protupožarnu zaštitu, a i on će u nekoj bliskoj budućnosti dati nama na neki način okvir i smjer u kojem treba ići. Ja mislim da ovo za sada relativno dobro funkcionira. Što će pokazati taj dokument, to ćemo vidjeti kada on bude gotov, ali u svakom slučaju sve ono što bude potrebno će grad poduzeti.
Recite mi, nedavno je bilo jedna vaša udruga koja se bavi zaštitom kulturnih spomenika, među kojim su i one stare drvene kućice. Vi kao grad ste isto tamo nešto sudjelovali, pomagali njima. O čemu je točno riječ? Pa bila je, znači, u Svetojanskom kraju je prije, evo, ja mislim, 2 godine, zapravo ne, prije tri godine otvorena mlinareva hiža uz obnovljeni mlin. Znači, pokušali su, etno udruga Svetojana, pokušala je zapravo, ajmo reći, živjeti tu neku staru tradiciju tog kraja i običaja, pa je tako ove godine otvorena i takozvana komora, to je kuća koja je pratila osnovnu družinsku kuću, ili kako sad možda sam krivo rekao, u koju se selila prva mlada obitelj, znači sin snaha. I snaha. I to je, eto, malo je bilo prikazano i ljepota tog običaja, kak je to nekad bilo kad se posteljina vozila kao miraz i tako. U svakom slučaju dobro i pohvalno da neko brine i o tom dijelu kulturne baštine. Grad to podržava kao i sve drugo i mislim da je to ključ svega. Što bi ovako, s obzirom da ćemo u prvom dijelu vas, poslije će doći gospodin general Sačić, što bi ovako za kraj mogli najaviti građanima Jastrebarskog, neki novitet, nešto što će se događati tokom narednog perioda, nešto što planirate poduzeti? Pa tako je, znači, velika energija usmjerena je u ovaj projekt prekogranične suradnje i sredstva europskih fondova. Tu smo sad u fazi, znači, odabira izvođača radova i izrađivača tih dokumentacija raznih i zapravo mislim da će to biti ono što će u narednom periodu biti najvidljivije, jer će to biti jedan veliki skok u odnosu na prije. Naravno, puno još projekata pred nama i u komunalnoj infrastrukturi, uređenju cesta. Evo, hvala Bogu, vrijeme je još dobro, pa će i građevinska sezona, ja se nadam, malo još potrajati, da ćemo uspjeti završiti sve što smo planirali. I pred nama je vrlo skoro, znači kroz nekakvih mjesec dana i sjedanje oko proračuna za sljedeću godinu, koji bi također trebao dati naznake što i kako dalje. Mislim da evo nakon 2,5 godine mandata možemo biti zadovoljni, jer mislim da su ove godine, ne samo u Jastrebarskom, nego generalno u Hrvatskoj, za vođenje i upravljanje gradom ili općinom, bilo kojim, zaista teške i zaista možda najteže do sada, izuzev onih ratnih godina, ali sada je situacija zaista teška. Mislim da oni koji su sposobni, uporni, a evo, mislim da se možemo tako i ubrajati, da imamo dobre rezultate. S obzirom na ove velike investicije kod vas, možemo li očekivati da će proračun ostati nepromijenjen ili možda malo podignut? Evo, pred nama će biti za koji dan na gradskom vijeću rebalans proračuna, kojim ćemo dizati proračun, što je isto rijetkost. Naime, osnovni proračun smo planirali prilično oprezno, mogu reći konzervativno, bez nekih euforija i najave nekih megaprojekata za koje ne možemo imati sredstva. Ali evo, hvala Bogu, sve što smo stavili na papir se ostvaruje, čak i malo bolje od onog što smo i planirali. Pa eto, prilika da mi sad gradskim vijećnicima predložimo i dizanje tog proračuna, što će, ja vjerujem, biti dobro i što će građani osjetiti, jer će taj novac biti utrošen na projekte koji će se ticati njih. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moj gost. Poslije vas će doći general Sačić, malo ćemo o politici isto. Evo, nadam se da ćemo se vidjeti još koji put ovdje u studiju. Što reći još? Hvala vam što ste bili kod mene. Predlažem vam blok reklama, pa se vratimo natrag u studiju. Hvala i vama na pozivu i srećan pozdrav vašim gledateljima. Bioeliksir Euten. Riješite se svega što prati dermatitise i psorijazu. 100% prirodna, bez kortikosteroida. Za djecu i odrasle. Bioeliksir Euten. 01 549 4474. Dormire con Marion vuol dire star bene, vuol dire riposo e benessere, vuol dire sognare. Marion, soluzioni per dormire. Mikrotim predstavlja Print Team tinte i tonere, prvi hrvatski brend vrhunske kvalitete. Uštedjet ćete i do 80% svog novca. Mikrotim vam nudi preko 300 različitih proizvoda iz vlastite proizvodnje za vaše pisače, fakseve i kopirke.
Kupnjom Print Team tinta i tonera u ovo krizno vrijeme dobivate ispis istovjetan originalu uz nižu cijenu, te veći broj ispisa stranica. S Mikrotimom printajte do mile volje uz vaš puni džep. Mikrotim, Kurilovečka 1, Velika Gorica, 01-6219-280. Mikrodermoabrazijom lica uspješno uklonite akne, ožiljke, bore i osvježite svoju kožu. Zablistajte punim sjajem. Podignite tonus lica uz pomoć električnih rukavica. Učinkovito pomladite lice bez kiruškog noža. Elektrostimulacijom u kratkom roku izgradite mišiće. Smanjite obujam trbuha te podignite i učvrstite grudi i stražnicu. Anticelulitnom terapijom uz pomoć vakumske kuglične masaže s infrared zrakama i ultrazvukom pobjedite i najtvrdokorniji celulit. U centru Area možete uživati u opuštajućim energetskim iscjeljujućim masažama. U ponudi je 10 vrsta masaža, od aroma, sportsko-medicinskih do tibetansko-energetskih. Dobrodošli u centar Area. Evo nas natrag u studiju, s nama je general u miru, magistar sociolog Sačić Željko. Pravnik. Pravnik. Tako je. Dobro večer vam želim. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Evo, ja sam pozvao u emisiju, s obzirom da ste vi imali danas jednu presicu na novo nastalu situaciju u zemlji, s obzirom da se svakog dana otkrivamo u novinama, čitamo što možemo pročitati, ne znam, tamo u nekim afričkim zemljama, pa se čuditi njima. A onda odjednom otvorimo novine i vidimo da se tako što događa i kod nas. Evo, vi ste vezano na ove nove koruptivne ukazivanja u novinama danas održali preskonferenciju. Što ste vi točno tražili i rekli? Da, bilo je presica na Markovom trgu pod vedrim nebom u 12.05. Hvala svima koji su se odazvali, ali vidim da je medijska blokada u priličnoj mjeri. Bili su novinari iz Sine, iz HTV-a, čak iz lokalnih televizija i Večernji list je tamo poslao nekoga, ali slabo su, vidim, naveće nisu tome dali značaj. Međutim, suština priča je sljedeća. Mi smo reagirali kao stranka, politička akcija za bolju Hrvatsku, po savjesti. Danas ujutro smo pročitali novine, čuli smo se ovo međusobno, i rekli ovo je nemoguće, baš da sad ne citiram, ali Jutarnji list, Večernji list ili tak dalje. Ovo je prestrašno, pazite. A informacije koje su te novine došle, očito su došle ili iz policijskih redova ili iz odvjetničkih redova. I nema se razloga ne vjerovat zapravo iskazu gospođe Pavošević, jer on je autentičan. Ja sam kriminalista, 4 godine sam bio šef policije. Ona je inače ma vijećnica u županijskoj skupštini. Ajde. Bila da... A jeli, da. Ma ne, ona to vjerno opisuje i prema mojim ovako velim uskostručnim i kriminalističkim spoznajama taj iskaz je vjerodostojan u velikoj mjeri. I on nije kontradiktoran. On je zapravo okolnostan, jer ona čak i u određenim aspektima si pomaže, citira i referira se na pismene tragove, što je vrlo važno. I sad, da vam kao pravnik velim, kad bi takav iskaz bio, takve kvalitete, prema jednom hrvatskom branitelju, taj branitelj je za, znači da svjedok sa takvim iskazom, okolnostnim, tereti primjerice Željka Sača ili vas ili bilo koga, nakon 5 do 6 sati po davanju tog iskaza policija vam pokuca na vrata i neprijateljski vas ispituje, kako se kaže, kao što je Gotovinu, Ademija i sve ostale, pretres neprijateljskog. I vas isto. I mene u konačnici. I vi završite u Remetincu i čekate, taksomerče pa isto, sve ostale. I čekate vi godinu, dvije, tri, pet, kad počne suđenje, optužnica, ako imate sreću, sad po novom se diže drugačije. Ali vi čekate u pritvoru svoj red kod Đuro Brodarac i umrete u pritvoru. Nema veze što si nevin umro. Na temelju takvog iskaza svjedoka, Bajić i Karamarko, vi morate odraditi svoju zadaću. Vas
ta zadaća neće ekskulpirati, abolirati od svih grijeha, propusta i zlouporaba u kojima ste tijekom ovih 8 do 10 godina sudjelovali grijehom propusta, grijehom aktivnim prikrivanja i tako dalje, ali će vam biti na određen način olakotna okolnost zato jer ste zapravo priveli jednu, možemo reći, mega korupcijsku aferu svom kraju. Ovo je najveća korupcijska afera koju smo imali, dokazano, jel? Sa najvećim iznosima financijskim. Tu se vidi da je naša državna, najviša državna politička struktura gajila jednu političku hobotnicu na leđima hrvatskog naroda. I ta hobotnica je pojela proteklih 8, 10, 15 godina, pojela je zapravo budućnost hrvatske djece, budućnost hrvatskog naroda, pojela je mirovine, pojela je imovinu, pojela je zapravo sve ono što jedan civilizirani narod zaslužuje. Nije nama recesija zapravo kriva za stanje u kojoj smo danas. Recesija je samo zgodan i nus proizvod, dobar izgovor za političke elite. Pa vidite da gospođa Kosor prije 5 dana rekla da je izašla iz krize. Pa oni su izašli iz krize očito kad mi nismo ni znali da kriza postoji, kada su se namazali silnim milionima kuna, silnim milionima maraka, eura i šta ti ja znam dolara, razumijete? I dakle, takva ekipa nedoličnih, nemoralnih, politički neodgovornih, prije svega protuhrvatskih orijentiranih političara je na vlasti i ona je živi i ona zapravo manipulira hrvatskim narodom. I što je najnemoralnije, oni su mislili da će uhićenjem i svaljivanjem na leđa Ivi Sanaderu, bivšem premijeru, i Polančeca kog su jadnika uhitili zato što je na seosko igralište stavio jedan reflektor, da će oni riješiti svoj problem. Da će, znači, njih žrtvovati hrvatskoj javnosti i da će se priča zaokružiti, on će ispast najveći neprijatelji zloduci hrvatskoj političkoj sceni, a oni će se eksulpirati lijepo spremno dočekati, već su to isplanirali, nove izbore i po mogućnosti kandidirati za nekakva nova mjesta. Međutim, dragi Bog sve vidi, dragi Bog sve zna, vratio im je u onom smislu u kojem im to najviše i treba. I ja vjerujem da će se sad hrvatski čovjek, svaki koji čita novine, politički svjestan čovjek u potpunosti, pa i hrvatski branitelj, uvjeriti kakvu smo mi to hidru hranili svojim bezgraničnim povjerenjem u vodstvo hrvatske države koje smo mi hrvatski branitelji stvarali, za koju smo ginuli u Domovinskom ratu, dali im tu državu na upravljanje, a evo kako nam je ta elita vratila, pod navodnicima elita. Ali pazite, nije HDZ u pitanju. Vi kad danas analizirate, jučer i danas, izjave pojedinih političara, primjerice SDP-ove izjave, pa oni vam kao po jajima odaju, ne bi li se zamjerili HDZ-u. Oni biraju riječi. Vidite, danas je bio na Hrvatskoj uživo Arsen Bauk, kako se zove. Pa onda Milanovićeve izjave slušajte. Pa slušajte izjave Vesne Pusić. Pa to je ruka ruku mije, oni HDZ štite, jer imaju iste grijehe. Oni imaju isto gospodara u Savezu za Europu, ali imaju iste grijehe. Oni su isto crne fondove i crnim fondovima svoje kampanje financirali. Pitanje dana kad će oni, kad se gospodaru zamjere iz Europe, kad ne izvrše svoje zadaće, vjerojatno će i oni na red doći, sasvim sigurno. Zato oni već sad ostupnicu rade. To je lice i naličje iste medalje. I HDZ, SDP, i Kukuriku i tako dalje. Jedini koji je tu savjesno, odgovorno i u skladu sa određenim zapravo unutarnjim potrebama morala rekao da trebaju trenutno dati ostavku, preglasiti se tehničkom vladom, raspustiti sabor, izbore ubrzati, sutra zapravo izbornu kampanju otvoriti, to je bio HDSSB, Šišljagićev, odnosno Glavašev, i to je bila, čini mi se, Hrvatska stranka pravo Danila Srba i gospodin Lesar. Svi ostali kalkuliraju, naravno i naša stranka Akcija za bolju Hrvatsku, isto smo to tražili danas. Svi ostali, kad gledate, oni sve nešto kalkuliraju, ne bili nekako zaobišli, jer ne znaju kad će se njima na rep stati. To je jedan aspekt problema. Drugi aspekt problema koji je praktično
apsolutno sad dovodi u pitanje cijelu koncepciju, cijelu tu priču oko Sanadera na jedne klimave, labave temelje, bez primisli da bi ja Sanader u stranu držao ili bi eventualno njega abolirao, opravdao. Ali kad gledate ono što je Wikileaks objavio, da je Sanader doista u razgovoru sa američkom predstavnicom UN-u, Susan Rice, ne znam kako se zove gospođa i tako nekako. Susan. S njom što je govorio, kad je on rekao ne mogu pristati na kompromis sa Slovenijom da im dade more na koje oni nemaju pravo, jer ćete me onda za topničke dnevnike uhvatiti na red, pa ću tu morat pasti i izgubit ću kredibilitet kod hrvatskog naroda. Kada to stavite u taj kontekst, znači da je on tu tim stranim moćnicima, stranim gospodarima zapravo pokazao zube i oni su donijeli odluku out, moraš ići, i tražili su novu zapravo podaničku figuru u politici Hrvatskoj. Našli su ju u osobi izvjesne gospođe, jel? Koja je praktično kao kraljevna imenovana za nasljednika i hrvatskom narodu mimo ikakvih demokratskih načela, aklamacijom izabrana, izvikivanjem kao voditeljica i stranke HDZ-a i vlade, što nigdje u civiliziranom svijetu nema. To se jednom dogodilo prije godinu dana u Australiji. Isto se sličan slučaj dogodio, gospođa premijerka aktualna u Australiji je nakon toga, nakon hitnog povlačenja premijera australskog, ona je kao zamjenica došla zapravo u priliku da obnaša vlast, ali ona je odmah raspisala u roku 2 mjeseca izbore i svoj mandat. I naravno potvrđena je bila. Da. Međutim, vidite kako se ovdje stvar novac, drugačije odvijela. Ovdje se odvijela stvar do te mjere da su se išli odnosi sa Slovenijom, sa Pahorom, uz pomoć SAD-a i tako dalje, rješavati, znači, naš teritorij, trgovalo se naše za naše, našim teritorijom. To se izradilo. Josipović je odradio prema Srbiji, dolje prema Tadiću, i Sanader je ostao najveći neprijatelj. E sad, do sad su mu dokazali to ratno profiterstvo za proviziju. Vidjet ćemo, jel, mislim, provizija i nije tako dalje. Nije dokazano još što je sa... Dobro, to je kao... Međutim, kako stvari stoje, Sanader je, oni se svi trude da opisuju da je Sanader 600 dana, kaže u emisiji, paralelnu strukturu, niko niš nije znao, međutim sad vidimo da je taj krug koji su znali... Jako velike. Iznimno veliki, to nepovratno dokazano ukazuje da je čak i premijerka Kosor sve znala, pa čitavo uže i šire vodstvo stranke HDZ-a. Prema tome, nije samo Sanader i Polančec bio zloduh u toj priči. A oni žele sebe napraviti anđelom, a ovog sotonizirati. I tu se vidi taj nemoral, licemjerje. Dugoročno moramo biti pošteni pa reći da mnogi ljudi koji vjerno, marljivo rade politički za program HDZ-a na terenu su u nezavidnoj poziciji. Oni, ja sam osobno doživio, evo, u jednom selu blizu Biograda, gdje je cijeli ogranak HDZ-a rekao, nas je sramota zbog grijeha koje naše vodstvo radi. Mi idemo nedjeljnu misu, nas ljudi krivo gleda, idemo u dućan, našu djecu krivo, kao HDZ-ovce. Znači, imat će velik problem vodstvo HDZ-a sa tim odijum, sa tim nemoralom prenosi na svoje vodstvo. Vi kao pravnik, da li HDZ treba pravno odgovarati za novac koji je ilegalno došao u njega i potrošen na kampanje? Ne, pa to nije mišljenje, mislim, pravnika. Gledajte, zakoni su doneseni, odgovornost pravne osobe je definirana, ona je na snazi i to je izvjesno. Kogod dođe u priliku, dakle, osim toga taj državni odvjetnik Bajić, kakav je da je, kako je god zloupotrebljavao svoje položaje u odnosu na hrvatske branitelje i neprijateljski ispitivo, nevine proganjao, on će morat ovdje poduzeti svoje zakonite ovlasti i prema, ne samo HDZ-u, nego prema svakoj stranci te mehanizme pokrenuti. Ako dođe zapravo do podataka koje su egzaktno dokazuju taj kriminal u ime i za račun ispunjavanja političkog programa, onda pravna osoba, pa makar to bila HDZ, će biti u neugodnoj poziciji, ona će morati položiti račun. Vi tražite, zahtijevate trenutnu ostavku gospođe Kosor i ostajete pri tome? Apsolutno, pa gledajte, da ima i malo morala. Kad bi ja, Željko Sačić, bio u takvoj prilici, pa ne bi me niko zadržao u toj fotelji, kakav bi obraz imao, kakav moral, kakav,
kako bi mogao ja sutradan izvornu, sad sutra otići među narod, bilo gdje nešto korisno raditi, koja vjerodostojnost bi moja bila na sjednici vlade kad imam takvu tešku aferu iza svojih leđa, u kojoj sam osobno involviran, osobno moje ime se spominje u financiranju tih kampanje predsjedničke, izborne i svi ostali. Prema tome, ili ta osoba kojoj bi se to ticalo nema morala, ili je toliko ogrezla u jednu takvu klimu nepoštivanja pravnog poretka da je ono apsolutno svejedno, i njeni suradnici su također, vidite, umreženi, koji očito ohrabruju, a isto su duboko ronjen taj kriminal. Vidite samo Darka Milinovića, pa on je paralelno uzimao ne znam ja koliko tisuća kuna i sad veli da je to crkvi donirao. Pa hrvatski narode, osvijestite se. Mi naprosto nemamo više priliku, ovo je zadnja prilika da hrvatski građani izaberu poštenu, čestu vladu. Nismo imali sreće, ali to sigurno nije ni SDP-ova, ni HNS-ova. Evo, gospodine Sačiću, hvala vam što ste bili moj gost. Hvala vama na prilici. Hvala vam, dragi gledatelji. Vidjet ćemo se sljedeći tjedan. Dolazi nam gradonačelnik grada Samobora, Krešo Beljak. Biće isto jako zanimljiva emisija, pa budite i sljedeći ponedjeljak s nama. Hvala vam i želim vam ugodnu noć.